Članovi autokluba Zaprešić odlučili su razveseliti djecu iz dječjeg doma Laduć. Svi članovi prikupljali su novac za dar koji će štićenicima dječjeg doma uljepšati Božić. Ispod božićnog drvca sada se nalazi sustav za razglas koji će njihove priredbe učiniti boljima. Skupili smo dovoljno priloga, nazvali smo predstavnicu doma i dogovorili s njom da ćemo kupiti ono što u principu njima najpotrebnije ovog trena. To je znači bila ta muzička oprema i evo znači drago nam je da smo mogli na taj način pomoći. Dečki su zaista sjajni i ovo što smo od njih, današnja donacija, zaista će pomoći našoj djeci, našoj glazbenoj radionici koju imamo, sad ćemo moći imati i koncerte izvan našeg doma, znači negdje vani. Iako je dar obradovao djecu, najviše pažnje ipak su privukli limeni ljubimci članova autokluba. Draži su im bili auti, vjerujem da jesu. Nemaju oni svakodnevnu priliku ni sjesti u takve automobile i vjerujem da će dečki sigurno imati priliku doći kad bude malo ljepše vrijeme pa ih možda i provozati i malo se s njima malo više družiti. Ovakve humanitarne akcije klub će organizirati i u buduće. Imamo u planu i dom u Bistri, tako da bi znači za svake godine nekom nešto donirali.